Vanjski me svijet prije svega strašno preplavljivao. Mislim da sam upravo zato bila toliko povučena i tiha jer nisam nalazila ni vrijeme ni prostor zapravo, vjerojatno ni riječi, ni koncepte za sav taj senzorni input koji bi me svaki put kad bih stupila nogom iz stana jednostavno preplavio. I ono što bi me izvuklo iz stana bilo je pitanje zašto. Zašto nešto funkcionira kako funkcionira, ta želja za razumijevanjem svijeta, načina na koji funkcionira i razloga iz kojih funkcionira. Pitanje zašto se ljudi ponašaju kako se ponašaju. Znači, to pitanje me dovelo do nekakvih specijalnih interesa poput filozofije i psihologije. Jednostavno me gonila želja za razumijevanjem i da me to nije gonilo, vjerojatno bih ostala ekstremno introvertirana. Pitanje je li bih došla do činjenice da sam autistična, jel? Svijet mi je oduvijek bio jako zanimljiv i voljela sam promatrati apsolutno sve. Ali uvijek sam se osjećala nekako jedinstveno i čudno i osjećala sam se kao da ne pripadam ovom svijetu i bila sam jako usamljena. Kao mala mislim da nisam baš razumjela svijet oko sebe i znam da sam u vrtiću često sjedila sa strane i samo promatrala i upijala i učila o svijetu i često zapravo kad bi djeca reagirala na mene na određeni način, ne samo u vrtiću nego i kasnije, često bi znala biti zbunjena ili ne bi znala razlog zašto su tak reagirali, dok bi netko drugi možda intuitivno zaključio, meni to nikad nije bilo jasno i zapravo sam prošla jako puno bolnih iskustava koja su me povrijedila, a nisam znala zašto se nešto odvilo tako kako se odvilo. I mislim da sam s vremenom počela svijet doživljavati kao opasno i zastrašujuće mjesto. Svijet u kojem se moram braniti. Ako želim proći dobro, moram se uklopiti, moram se prilagoditi. I zapravo sam od malih nogu prilagođavala svoje lice, svoj glas, način pričanja, način na koji hodam, način na koji se držim, način na koji plešem. Znači, apsolutno sve sam secirala i analizirala i ispravljala. Od toga da su mi rekli da čudno hodam, da ne ispravljam koljena, što sam tek nedavno saznala da je vjerojatno bilo zbog hipermobilnosti, jer znači koljeno mi ide previše unutra i moram napraviti neki suprotni pokret da bi se osjećala dovoljno stabilno, a hipermobilnost je česta u autističnih ljudi. Ili tipa zašto ne mašem rukama dok hodam. Ili tipa kad sam bila, ne znam, kao tinejdžerka na nekom partiju gdje mi je bilo užasno neugodno zbog puno nepoznatih ljudi. Ja sam samo sjedila sa strane i repetitivno udarala balon u svoju drugu ruku i došla je nepoznata osoba do mene i rekla molim te prestani to raditi jer me živcira. Ja sam bila onak, ok. Ali otkad sam saznala za autizam, nastojim se ne maskirati toliko zato što me jako umara i iscrpljuje i pokušavam se boriti sa tim strahom što će biti kad se prestane maskirati i nastojim ne doživljavati svijet kao nešto gdje se trebam uklopiti, a sebe kao nešto što treba ispraviti, nego nastojim pokazati sebe kakva jesam, prigrliti, prihvatiti to što jesam i dopustiti da se tuđa mišljenja samo odbiju od toga, a ne da upijam kao što sam do sad, da sam ja sva ta mišljenja i sve te negativne misli i riječi upućene meni sam upijala, uzimala k srcu i dopuštala da me oblikuje i potrebno je bilo jako puno vremena da to preokrenem.